Isuse, ti si odmor. Ti si odmor, Isuse, u pravom smislu riječi. Odmaraš i dušu i tijelo. Daješ duši i tijelo rasladu. Daješ mir, daješ sigurnost. Ti si, Isuse, sigurnost, ti si naše životno osiguranje, najbolje. Kod tebe treba osigurati život. Na zemlji ga ne možemo, Isuse, kod nikoga osigurati. Samo ti, Isuse. Ti koji si umro za čovjeka. Uskrsnuo i rekao, idem, draga djeco, da vam pripravim stanove. Nemate ti doći. Ali neću vas ostaviti siročadima. I evo, šaljem vam Duha Svetoga. Evo moje tijelo, evo moja majka. Ostajem s vama do kraja vremena. I evo ga, dragi moji, večeras Isus pred nama. Vidimo ga sa svojim očima u ovoj hostiji, ovom znamenu sigurnosti i okrepe. Ostani s nama, Isuse, molim te. Ne idi od nas, Isuse. Bojimo se, Gospodine, drhtimo. Vidiš i samo kako je među ljudima zavladala strah, pomutnja, svađe, prepirke, uvjeravanja. A ti to nećeš, Isuse. Ti hoćeš da gledamo u tebe, da pustimo sve to, ti to vodiš. Mi toliko šaljevim drugima vide, ovi i oni, umaramo više mozak. Treba molit, treba ljubit, treba gledat u tebe, Isuse, i nema straha. Isuse dragi, evo sad ti predajemo svatko od nas stanje u kom se nalazi. Ti to vidiš, Isus, tebe to poznato, ali od tebi predajemo, Isuse, molimo. Daj nam svoje sigurnosti, daj nam svoga mira, daj nam svoje ljubavi, Gospodine. Ljubav, tvoja ljubav, Isuse, liječi. Kad ljubiš do boli nestaje. To je Isus. Gospodine, dođi sad u svaki dio našeg tijela, misli, srca, duše. Rastjeraj tu maglu koja je u nama, Gospodine. Daj da čisto vidimo. Daj da osjećamo se sigurnim, mirnim. Tamo gdje je Bog, taj čovjek je miran, siguran. To je prvi znak prisutnosti i radostan. Radost, gdje nam je radost nestala. Pozivaš nas, Isuse, radujte se. Ma radujte se kad ste sa mnom, radujte se što su imena upisana u nebu. Gospodine, probudi nas, probudi ove čovječanstvo, shvati da povratak tebi je jedini izlaz iz ovih kriza u koji se nalazimo. Hvala ti se što sad dotičeš nas i našu nutrinu.